U Karlovačkoj galeriji Vjekoslav Karas otvorena je retrospektivna izložba zasigurno najplodnijega karlovačkog umjetnika, Alfreda Krupe. Taj slikar, sportaš, inovator, podrijetlom iz Poljske, likovnu je akademiju završio u Krakovu. Kao 30-godišnjak dolazi u Karlovac, gdje stvara svoja najbolja djela, najviše s motivima grada. Ja bih istakao i Alfreda Krupu kao kvalitetnog slikara koji prikazuje nekakve scene interijera, što je manje poznato, pa i kao kvalitetnog portretistu, što je također manje poznato. Krupa je eksperimentirao u načinu rada i s materijalima. Radio je na stiroporu, a ovo je dokaz da se akvarel može slikati i na staklu. On je vjerojatno prvi čovjek na svijetu koji je slikao tamo 52. 53. pod morem klasičnu sliku uljenom tehnikom. Ovdje je prikazano tek nešto više od 130 dijela, a još ih najmanje toliko čeka veljaču, kada će izložba dobiti i nastavak. Karlovac naime nema dovoljno veliku galeriju u koju bi stale sve slike dovoljne za ovakvu jednu retrospektivnu izložbu.